Ruski predsjednik Dmitri Medvedev najavio reformu Ministarstva unutrašnjih poslova, obrazlažući je kao neophodan odgovor na policijske zloupotrebe koje su razbjesnjale Ruse i ugrozilo povjerenje javnosti u vlast. Medvedev je potpisao naređenje za otpuštanje gotovo 20% zaposlenih u Ministarstvu unutrašnjih poslova. To ministarstvo trenutno broji više od 1.200.000 zaposlenih, pa će se na listi za otkaz naći gotovo 240.000 službenika i policajaca. Ova mjera će pojednostaviti strukturu ministarstva, a predviđeno je da se do početka 2012. godine završi sa reformom, saopštio je Kremlj. Reformom je predviđeno smanjenje broja odjeljenja ministarstava, broja visokih policijskih zvaničnika u ruskim provincijama, promjene pravila za prijem novih policajaca i institucionalne mjere za borbu protiv korupcije u policiji. U godišnjem intervjuu o uspjesima i neuspjesima ruskih vlasti u 2009. godini Medvedev je naveo da Rusija nastavlja da razvija novu generaciju nuklearnog oružja u skladu sa sporazumima sklopljenim sa Sjedinjenim Američkim Državama.